Kvalitetnoj kulturami donosimo. U Gradskoj knjižnici Ante Kovačića mogu se pogledati dvije izložbe, Iz bakine škrinjice i Bajke za topli dom. Tomislav Perko inspirirao posjetitelje knjižnice svojim putopisnim predavanjem pod nazivom Tisuću dana ljeta. Glumica Matija Prskalo monodramom Samo jedna žena proslavila 25 godina karijere. Iz bakine škrinjice naziv je zbira rukotvorina autorice Ana Marije Lončarić. Umjetnica sve one koji žure ovim putem poziva na predah. Ovo je bivši okvir za slike kojim sam dodala fine ručke. Umetnula sam znači jedan heklani predmet koji podsjeća na prošla vremena i dobila sam jednu finu tacnu za posluživanje kave. Ovi zanimljivi predmeti nastali su iz sjećanja na autoričinu baku. Ovdje možemo još vidjeti šivane lutke koje ispod haljine imaju znači spremište za čuvanje vrećica i time ukršavaju kuhinju, unikatni šivači pribor, razne podloške za posluživanje kave i za čitanje sa anatomskom podlogom, znači nema straha da se kava prolije dok se čita knjiga. Dječje igre, znači Ispričaj mi priču i Križić kružić koje su slikane na kamenčićima i šivane torbe za knjige, znači kad neko želi ponijeti više knjiga, ima ih gdje spremiti. Sve je znači ručno rađeno i unikatno. Cijela ova izložba je nastala u stvari zbog sjećanja na moje djetinjstvo i na to doba kad je u stvari vrijeme nekako sporije teklo. Ljudi su imali više vremena za sebe, za izraditi nešto svojim rukama, nešto kreativno. Djeca su se igrala više vani, nisu toliko bili na mobitelima. I u stvari ove rukotvorine koje su inspirirane tom nedavnom prošlošću pozivaju mene, vas, znači sve one koji žure da stanemo, da napravimo jedan predah gdje ćemo napuniti baterije, možda pročitati neku dobru knjigu, odigrati s djetetom staru igru i napraviti možda nešto kreativno. A na drugom katu naše knjižnice nalazi se jedna sasvim drukčija izložba pod nazivom Bajke za topli dom. Ovom izložbom Sklonište za životinje Dumovec nastoji osvijestiti ljude o sudbini napuštenih pasa. Uskoro će održati i radionicu. Cilj same te edukacije je razvijanje svijesti o ulozi životinja u čovjekovom okruženju, a posebice odnosa čovjeka prema njima, te odnos pas-čovjek. Radionica je usmjerena na djecu, koja će razvijati znanje, razumijevanje te brigu za životinje. Sami zadaci edukacije su naravno omogućiti djeci siguran, neposredan doživljaj susreta sa životinjama, razvijati znanje i razumijevanje djeteta o brizi za životinje. Također podržavati i razvijati odnos prema životinjama, imajući u vidu sigurnost, a prije svega djeteta, a naravno onda i životinja. Razvijati pozitivan emocionalni odnos prema životinjama, učiti primjerena ponašanja prema životinjama i poticati brigu za životinje. Također razvijati i znanje i razumijevanje i ponašanje djeteta o čuvanju i važnosti osobnog zdravlja u kontaktu sa životinjama. Termin radionice bit će objavljen na web stranici knjižnice, a rukotvorene s namjenom Ana Marije Lončarić možete pogledati do 4. ožujka. Da nije potrebno puno novaca za proputovati svijet, već samo volja, posjetiteljima knjižnice objasnio je Tomislav Perko, autor knjige Tisuću dana ljeta. Ovim putopisnim predavanjem inspirirani su bili gotovo svi prisutni. Jako interesantno, proletila mi je brzo i za mlade ljude bi preporučila da ovo svakako poslušaju. Predavanje je bilo odlično, mislim da smo mogli svi dosta naučiti kako putovati, pogotovo znači jeftino. Danas mislim da ne možemo baš svi se priuštiti sad neku veliku lovu za putovanje, tako da svakako poučno predavanje. Si ti odlučio, to jest usudio na takav pothvat? Pa sad, sigurno da je to hrabro bilo, tako staviti sve, sigurno da je to velika odluka, tako staviti sve iza sebe, ali smatram da kad bi imao pravi poticaj, tako možda bi u situaciji, možda bi se odlučio. Bivši broker odlučio je proputovati svijet
nakon što se pronašao u financijskoj krizi i izgubio gotovo sve. Promijenio ono neku životnu želju, nije bilo više ono graditi karijeru, skupljati novce na računu, nego je bilo pitanje ono šta zbilja želim napraviti sa svojim životom i eto, putovanje se ispostavilo kao jedno moguće rješenje i to je kasnije preraslo iz hobija čak i u posao i moju današnju karijeru. Za 1000 dana ljeta nije bila potrebna velika svota novaca, međutim, troškovi su se trebali što više srezati. Najbitnije je srezati troškove prijevoza i srezati troškove smještaja na tim putovanjima. Što se prijevoza tiče, to sam većinom koristio autostop, tako da je to bilo besplatno. A smještaj je također taj couchsurfing, znači spavao sam većinom u domovima drugih ljudi. Kampirao sam, znao sam i volontirati, tako da ono, nije zbilja bio neki veliki problem. Samo eto, treba malo želje, malo snalažljivost i može gotovo svatko istu stvar napraviti. Moja prva putovanja po Europi, primjerice jedna autostop utrka, putovanje do Bangladeša, znači ono puno toga šta je sve dovelo do mog puta oko svijeta, koji se nazvao 1000 dana ljeta, a o tome je moja druga knjiga. Znači, prva knjiga je kao neki uvod kako sam počeo putovati, kako su izgledali tih prvih par putovanja, dok je druga knjiga baš o tom putu oko svijeta. Pitanje na koje će onda hrpa ljudi odgovarati. Radi ono što želiš. Četiri su riječi koje sažimaju Tomislavovo iskustvo putovanja po svijetu. Svojim predavanjima nastoji probuditi svijest ljudi o tome što ih sprječava u ostvarivanju snova i potaknuti ih da ih slijede. Ne radi se tu zapravo o samim putovanjima, nego o nekoj životnoj filozofiji da trebaš ono, slijediti svoje neke snove i napraviti sve što je tvoje mogućnosti da dođe do tih snova, pa čak i ako je van tvojih mogućnosti. U mom primjeru to su bila putovanja, ljudi mogu to primijeniti na bilo šta drugo, ali eto, mislim da je najbitnije da ljudi žive svoj život i slijede svoje snove. Zaprešićka publika imala je čast među prvima pogledati novu monodramu glumice Matije Prskalo. Predstava Imena samo jedna žena je svojevrsna tragikomedija u kojoj su glavna tema problemi jedne sasvim obične žene i način na koji se ona nosi sa njima. Nesretna kolotečina, obiteljski i ljubavni problemi te tužna svakodnevica. Sve to opterećuje Mariju, protagonisticu ove predstave. To je priča o jednoj običnoj, tako reći, ženi. Vrlo prostodušnoj, jednostavnoj, rekla bih jednoj od nas, koja zapravo ima jedan nesretan život sa svojim mužem i uopće u svojoj obitelji je nesretna i zlostavljana, ali ona to govori na jedan tako komičan i naivan način da izaziva smijeh kod ljudi, ali to su vam one situacije u životu, znate, kad netko padne i udari se, mi se smijemo iako nam je naravno tog čovjeka žao. Matija je naišla na talijanski tekst predstave, ubrzo ga je prevela na hrvatski, zaljubila se u njega i odlučila pripremiti monodramu. Lik Marije koju glumi u potpunosti ju je osvojio. Ona na jedan način vrlo smiješan, rekli bismo, i naivan govori o sebi. Iako se na početku jako trudni zadržati tu jednu sliku sretne i zadovoljne žene, vrlo se brzo počne odmotavati klub koji mi vidimo zapravo kako ona svakodnevno pliva u toj svojoj nesreći sa svim svojim poteškoćama. Međutim, kroz sve to do samog kraja ona izaziva, ja mislim, i nekakvu simpatiju kod ljudi i nekakvu, iako se ljudi smiju kako na način na koji ona prezentira svoj život, vjerujem da do kraja predstave zavole tu Mariju, da se sažive nekako sa njom. Predstava je prvi put izvedena prošle godine u Krapinskim Toplicama na festivalu monodrame. Već tad je bilo jasno kako je publika odlično prihvatila predstavu koja obiluje i komičnim i tragičnim elementima. A oduševila je i za Prešićane. Svaka čast ovoj glumici, to treba izdržati. To.
to ovoga predstava, to treba odglumit, ne? Bilo je dobro. Za svaku pohvalu, predstava je oduševila. Mislim da se bi mnoge žene mogle naći u toj situaciji, da je odraz društva na neki način u kojem živimo. Monodrama je iznimno zahtjevan oblik za svakog glumca, no Matija ističe da uživa u svakoj izvedbi ove predstave. Monodrama je po meni najteži žanr za glumca. Ovdje ste sami na sceni, jedini partner je publika. Tako da nekako se izmjenjuju naše moje i vaše reakcije i tako da na neki način pratimo se zajedno, ali uživam radeći ovo. Evo, rekla bih da na neki način obilježavam ovom predstavom i svojih 25 godina umjetničkog djelovanja i zapravo koliko god bila teška, lijepo igrati Mariju. Marija ima jako veliku dušu i to je žena s kojom se mogu vjerojatno saživjeti i razumjeti i muškarci i žene. Iako obiluje smijehom, predstava ostavlja dubok dojam na publiku, a nosi i poruku. Ja kažem da bi muškarci možda i više nego žene trebali pogledati ovu predstavu. A poruka je bila da ne smijemo dovesti stvar do ruba i da se moramo više paziti jedni na druge. Svi zainteresirani za ovu predstavu mogu je pogledati na službenoj premijeri 3. ožujka u Zagrebačkom histrionskom domu. U nastavku slijedi. Umjetnik Leo Rostohar predstavio se izložbom Oči širom otvorene. Vlatka Lamot-Lajšić predstavila knjigu Julikina kuharica. Mladi filmaši Fotokino video kluba Zapršić predstavili su nam rezultat zimske radionice, film Putovanje. Oči širom otvorene naziv je prve izložbe umjetnika Lea Rostohara, kojem je oduševio posjetitelje Podsusedske knjižnice. Slike odaju dojam kao da izložba gleda u nas, što je bio i cilj. Izložba mi je posebna jer sam prije gledala te slike, ali sad su one u jednom redu i nizu složene, tako da svaka slika ima svoju priču i svaka boja daje odraz njegovog bića. Tako da, mislim, posebne su mi sve, ali ova iza mene je meni najdraža jer volim zelenu boju. A i odražava isto biće jedne životinje. Meni je prvenstveno različitost boja, jer smatram da je Podsused, znate, grad prirode, pa mi se to uklapa nekako u ovaj naš posjet koji imamo. Puno je boja, prirodnih boja bih rekao, znate, ne? Puno je boja koje me posjećaju. Nije li to možda i te ptice koje su naslikane moj Podsused? Ciklus nam daje uvid u Rostoharov stvaralački rad kroz protekle 3 godine. Sam naziv ovog ciklusa Oči širom otvorene nudi širok raspon zapravo simboličkih čitanja. Mogli bi reći da slike ne pripadaju općoj ikonografiji, već to je nekakva njegova osobna duboka promišljanja, emocije, ali isto tako svim tim simbolikama i tim motivima koje ponavlja od dijelova tijela, oči, životinja, raspetog Krista zapravo daje mogućnost i gledateljima da učitaju nekakve svoje asocijacije. Ovaj inženjer grafičke tehnologije tek se nakon mirovine uspio posjetiti crtanju i slikanju, kojemu je oduvijek bilo blisko i prisutno. Ovo je zapravo na jednome mjestu ono što je nastalo nakon što sam krenuo u mirovinu. Dakle, bilo je više vremena za slikanje i evo ga, iza nas, iza vas su rezultati toga nastavka. Motivi koje koristi predstavljaju pojavni svijet ili pojedine predmete, no umjetnik ostavlja prostor promatraču da upisuje vlastite asocijacije. Na neki način to čuđenje u procesu stvaranja kad čovjek stvara sigurno me nagnalo na to da stavim takav naslov. Dakle, doista je čudesno kada iza jednog bijelog platna nastane nekakav kolorit, iako su sve te slike nastale sa skica, preko skica, pa tek onda prenešene na platno, ali svejedno. Dakle, ja sam se čudio njima, one su se čudile meni i evo, tu su.
Svaka slika ima priču iza sebe. A Rosuhar je s nama podijelio priču iza slike koja je nastala posljednja. To je zapravo slika koja je nastala zadnja, zove se Rađanje, je simbolički prikaz sunca, na neki način otvara djetetu koje evo tek treba progledat. Dakle, tu nemamo otvorenih očiju, tu je dijete koje će se tek probuditi pred stvaranjem. I desna strana te slike sugerira zapravo nastavak ovog cijelog ciklusa. Simboli na njegovim slikama izrazito su osobni, privatni, tajnoviti i pomalo nedokučivi. Ističe Magdalena Getaldić, povjesničarka umjetnosti. Brojevnih simbola, ima raspeća koje nije definirano baš fizičkim raspećem, nego našim nekakvim željama između onog što možemo, što bi htjeli, između naše stvarnosti koja nas svaki dan na neki način dovodi u situaciju da imamo ruku na jednoj strani, na drugoj strani ne znamo što bi. Ovaj prikaz likovnog jezika duše možete pogledati do 22. ožujka. U Podsusedskoj knjižnici predstavljena je Julikina kuharica iz Samobora, autorice Vlatke Lamut-Lajšić. Kuharica je zamišljena kao priručnik za djecu i roditelje, kako bi mogli zajedno i kreativno provoditi vrijeme u kuhinji. Super je kuharica, baš je maštovita i nekak je drukčija, baš je lijepa. Djeca su super, jako se dobro snalaze u kuhanju. Ovo im je jako dobar priručnik za početak kuhanja, dobar jako priručnik za druženje s roditeljima, s odraslima. Tako da je to onake, jako je dobar feedback, jako dobro ljudi reagiraju jako dobro na knjigu i zadovoljni smo, jako smo zadovoljni kako je to sve ispalo. Kuharica je ispunjena slikama koraka izrade, tako da djeca mogu napraviti jelo i bez pomoći roditelja. Pa moći će, naravno zavisi koje su dobi, ako su malo manja će moći uz pomoć roditelja, ako su malo starija onda mogu i sama. Mališani su s nama podijelili svoje najdraže recepte. Znam mini palačinke, znam ovu salatu od mozzarele i rajčice i to je uglavnom to zapravo. Znam si ispeći kruh i to. Pa najdraži recepti su mi te čokoladne kuglice. Onda smo se zabavljali, bilo je jako smiješno kada smo to radili. Kuhala sam voćnu salatu, kuhala sam neku piletinu, kuhala sam popečke. Ne sjećam se više baš. Ono što je lijepo u ovoj knjizi je to što je ona vedra, pozitivna i što je prekrasno ilustrirana. Dakle, to je prvo. A drugo, što su ju kuhala i stvarala i sama djeca na radionicama kuhanja, tako da je potkrepljena prekrasnim fotografijama i ilustracijama i djeca se ne mogu zapravo zabuniti i pogriješiti ni u jednom receptu, jer snimani su koraci, svaki korak je dakle potkrepljen sa fotografijama. Na ideju o izradi kuharice autorica je došla kroz radionice kuhanja za djecu. Pa bile su radionice, razne radionice za djecu. Na tim radionicama nam je palo na pamet da bi sve zajedno spojili u jednu knjigu i tako je krenula prvo sa fotografiranjem, pa kuhanjem, pa onda sve zajedno evo s jednom pričom o Juliki, o curici koja se priselila iz grada na selo i onda smo zapravo krenuli sa tom cijelom tim jednim konceptom kuharice i priče koja zapravo prati te recepte i zatvara tu kuharicu u to jedno malo književno djelo. Osim recepata, u knjizi je objašnjeno što naše tijelo dobiva iz koje hrane, te što nam sve treba biti na tanjuru da budemo zdravi. Putovanje je naziv filma zimske radionice Fotokino video kluba. Priča je vrlo neobična i simbolična, jer zapravo i nema likova, već samo jedno pismo. Jedan čovjek kao pošalje pismo na ptici i na kraju ona prolazi kao razna godišnja doba i gradova i tako, dok ne dođe do njegove ljubavi. Kao. Pa ja sam jako zadovoljna s filmom. Radila sam pozadinu kao šumu i svoje ime. Svaka oslikava svoje ime i sviđalo mi se raditi film.
Svatko je bio zadužen za jedan dio filma, a vizualni dio priče gradio se prema stilu jednog velikog nizozemskog slikara. Što se tiče dojmova, svi su čini se vrlo zadovoljni odrađenim poslom. Mislili smo da će izgledati drugačije, ali na kraju smo vidjeli da je puno bolje ispalo nego što smo htjeli. Ovaj film je naš voditelj osmislio, kao htio je napraviti po kao stilu Van Gogha. Taj film smo radili nekih 7 tjedan dana. Najteže nam je bilo raditi ovo slikanje pozadina, to je bilo jako teško, ali bilo mi je dobro svejedno, bilo je dobro slikanje ipak, zato što smo mogli slikati šta god hoćemo. Meni je bilo jako dobro. I dok je jedan projekt gotov, na drugom se već radi punom parom. Za razliku od putovanja ljubavnog pisma, ovaj će film uključivati igrane uloge malih filmaša, te odlazak u svemir. Radi se o djeci kojima je dosadno na zemlji i žele otići u svemir, ali ne znaju kako. I onda svojim mislima stvore raketu koja se stvori u njihovom dvorištu. Onda oni uđu u nju pa odu na planet slatkiša i tako obilaze čudne planete. Rad na filmovima u Fotokino video klubu vrlo je inspirativan, te nudi usavršavanje mnogih vještina. Mogućnosti za buduću karijeru također su velike. Meni je jako dobro snimanje, to mi se jako sviđa. Onda montiranje, pa dodavanje efekata i to je to. Dakle, se možda vidiš u budućnosti da radiš tako nešto? Ja se vidim kao nekakav reditelj. Htjela bi u budućnosti biti ilustratorica ili nešto tako. Zašto što ti se najviše sviđa kod ilustratorskog posla? Zato što se puno crta. Osim mladih snaga Zaprešićkog FKVK-a, u radu smo zatekli i starije polaznike, koji rade na složenijim filmskim projektima. Pa trenutno radimo jedan film koji još nismo mu dali ime, ali zapravo uzeli smo jednu priču, jednu bajku i zapravo smo je prilagodili današnjem vremenu, te odlučili smo smanjiti ikakve detalje, te se zapravo bazirati na tom problemu, a animacijom isto je stop animacija, a to radimo pomoću novinskog papira. Zaprešićki FKVK, kao i uvijek, radi na mnogim projektima i sprema se za festivale i natjecanja. Sigurno je da će filmaši i ove godine stvoriti mnogo kvalitetnog filmskog materijala.